U kakvim uvjetima si sve trenirao, znači kako su tvoji početci bili? Početci, znači u streljačkom... Dolaziš iz našeg područja, iz male Duga Rese. Da, početci u streljačkom klubu Duga Resa, bez grijanja, u jednom trenutku bez struje, odnosno znao sam doći na trening i usred treninga mi nestane struje jer ne znam. Jednostavno nestane struje, ostanem u mraku. Sjećam se, išli smo, bilo je Europsko prvenstvo u Moskvi 2014. I bilo je zima, znači Europsko prvenstvo na zračnom oružju uvijek bude u 2. 3. mjesecu. I treniram za to Europsko, vani, ne znam, -5 snijeg pada. Kaos zima, a u streljani +3. Ja treniram, nemamo grijanje, ispred noge mi je mala grijalica koja mi grije samo do koljena i peče me do koljena, a ostalo sve gore hladno, smrzavam se, prehlađen od 11. do 3. mjeseca zbog zime, zbog treninga. Ali izdržao si to sve, evo, isplatilo se, a kako su ti uvjeti sada? Sad su uvjeti odlični, znači imam sve što mi treba od opreme, znači sav neki financijski dio, znači financiranje natjecanja, priprema, oprema, streljana je odlična, uvjeti su odlični, mogu doći kad hoću, mogu biti koliko god hoću, imamo dovoljno elektronskih meta, imamo, znači sve. Financijski si stabilan, znači? Što se tiče, da. Htio bih te pitati, znači, što se sportaš mora postići, odnosno do koje razine mora doći da bi se sportaš mogao osjećati financijski stabilno, evo u streljaštvu? Da li je to stvar sponzora, da li je to stvar ko će ga prepoznati ili samog uspjeha? Kod nas je teško naći sponzore koji će direktno sponzorirati kao jednog individualca. Znači, tipa ja imam sponzora koji mi sponzorira opremu, ali i da nemam tog sponzora koji mi sponzorira opremu, opet bi ja imao tu opremu, jel? Ne bi morao iz svog džepa dati za tu opremu, pušku ili nešto. Dobro. A ovako, kao osobne financije, jel? Tu je, ne znam, stipendija od grada Zagreba, tu je stipendija od Hrvatskog olimpijskog odbora, ali to je, znači, jako je teško doći do te neke prve ili druge kategorije od Hrvatskog olimpijskog odbora na temelju koje onda možeš imati stipendiju od grada Zagreba i slično, ali ni to nije kako bi trebalo biti. Mislim, omjer uloženog truda i postignutih rezultata i uspjeha nije isto sa vraćenim. Što znači da ako bi ti sad htio osigurati, ajmo reći, za život, to bi ipak, je li uopće moguće kroz Moguće, ali treba biti na top vrhunskoj razini, znači, ali baš ne u Hrvatskoj, nego u svijetu. Europa, svjetsko prvenstvo, onda se tu ima dio u vojsci koji se zove, ako se ne varam, sportaši u vojsci ili tako nešto slično. Tu je sad većina pojedinačnih sportaša iz pojedinačnih sportova u Hrvatskoj, tipa, ne znam, skijanje, tekvando, slično. I nas strijelaca ima, ja nisam još, ali naših strijelaca ima jedno 5 ili 6. I onda tu ima neka plaća od vojske, pa od olimpijskog, pa kad se postigne norma za olimpijske igre, pa isto tak neke potpore i financijske i slično. Ali to nije ništa dugoročno. Znači, na to sam ja sad recimo imam prvu kategoriju od olimpijskog odbora i na temelju nje imam stipendiju od grada Zagreba, odnosno od Sportskog saveza grada Zagreba, ali ta prva kategorija traje 4 godine. Sad ja u te 4 godine opet moram potvrditi tu prvu kategoriju da mi se produži dalje za 4 godine. A tipa uvjet za prvu kategoriju, uvjet za osvojiti prvu kategoriju je medalja na Europskom seniorskom prvenstvu, svjetskom prvenstvu, ili pojedinačna ili ekipna, ili ne znam, 1. do 7. mjesto na olimpijskim igrama. Znači, to je top razina vrhunskog sporta, jel? Da, naravno. Smatraš li da država radi dovoljno da podupire te mlade sportaše da ostanu u sportu? Ne. Definitivno ne radi dovoljno. Država. Odjel koji je zadužen za to u našoj državi radi tek onda kad se postigne neki uspjeh. A do tog uspjeha smo, nažalost, mi iz manjih sportova i pojedinačnih sportova, isto i ti znaš, i ti isto znaš, prepušteni smo sami sebi i nekim svojim izvorima ili nekim u stvari niko ne prepoznaje, reći, tog perspektivnog sportaša, dok on već ne dođe do te razine da praktički on sam sebe može financirati. Da. A to je malo već